dragi slušatelji radijske postaje mir međugorje hvaljeni isus i marija uvijek lijepo je biti dio vaših života na ovakav radijski način upravo zato što mnogi životi bivaju ovdje u našem studiju izneseni na načine gdje to do sada niste mogli u tom formatu čuti zato se radujemo i s ljubavlju pozdravljam u našem studiju jednoga čovjeka koji nam je pristigao iz naše ravne Slavonije, gospodina Milana Mikija Stjepanovića. Hvala nisi Marija. Uvijek hvaljen zahvaljujem vam sve što ste me pozvali u vašem misiju. E, vi ste ovdje pet dana bili na kruhu i vodi. Ja to na vama baš ne osjećam pa nisam na kruhu i vodi, ali sam koristio kruh i vodu. <laughs> da, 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 dobro. Pa evo, moja dugogodišnja želja je bila a, da dođem na seminar a, posta, molitve i šutnje. Gost sam međugorja 33 godine. I uvijek se nekakva prepreka našla, uvijek se nešto dogodilo, moj posao i zadaće koje obavljam, nekako uvijek nešto se dogodi, ne sad ne. da ali evo sad ste uspjeli pričat ću mi o tome kakvi su vaši dojmovi iskustva kako je to biti tjedan dana u postu molitvi i šutnji jer to je uistinu nešto za čovjeka a vi imate otprilike sada koliko je to pedeset šest godina pet, 55, 56. pet godina dakle dragi slušatelji možete li sebe zamisliti Dakle, sa vašim godinama da budete tjedan dana samo u molitvi, u postu i u šutnji. Ali, evo, prije nego to kažemo, ja sam samo rekao Milan Miki Stjepanović. Mnogima to gospodine Stjepanoviću vuče na vaš dobrotvorni rad, na mnoge stvari, jer ono što vi činite, mislim da je tako Bog ugodno da jednostavno možemo samo zahvaljivati na tom daru spoznaje koju ste vi dobili, da činite divna djela koja su takav urez dobroti Božijoj našem svijetu da je to nemoguće. Ali tko ste još vi? Vi, evo, rekao sam, dolazite, je li to Ivankovo župa? Župa rođenja svetog Ivana Krstitelja Ivan, koga se nalazi kraj Vinkovaca, e, ima 6300 vjernika, e, župnik i dekan presasni Stjepan Krekman, Evo župa, naša se, naš karita se pretežito bavi i orijentirao se na skrb o bolesnima i umirućima. Da, mnogi koji slušaju ovu emisiju, nažalost su mnogi i bolesni sa poteškoćama, vidjet će oni da ima ljudi koji misle na njih. Ali prije toga, vaš život je zbilja neobičan u onome što sam ja mogao pripremajući se za emisiju doznati kako bi slušateljima što bogatije predstavili ne samo vaš život nego zapravo da ih potaknemo na propitivanje svoga života osobito svoje savjesti i činjenja ljubavi i, i dobra vi ste dakle danas čovjek koji imate obitelj suprugu i četvero djece da. ali nije to tako sve išlo danas sam na društvenim mrežama najavio da ćete spomenuti i vaše iskustvo a odlaska s ovoga svijeta, dakle onoga što ste doživjeli u tim teškim trenucima, iskustva onostranosti. Kako je to bilo i što je to s vama događalo? Onda je to bilo strašno. <laughs> da. Dakle koje godine je to bilo? Dakle to je bilo 1986. godine kad sam ja imao 21 godinu. Mhm. Uh -huh. Vratio sam se iz vojske, zaposlio sam se u jednoj firmi, tamo sam radio. Živio sam svoj kršćanski život kao što svi kršćani žive, obavljao sve te mise i odjednom mi je došla nekakva bolest. Ja nisam znao o čemu se radi. Pojavljaju su se glavobolje pa su to liječnici istraživali. U roku nekoliko dana se dogodilo da sam ja već padao s nogu. Međutim, kod liječenja se dogodila jedna kriva dijagnoza i liječnici su kre, krenili liječiti sinusitis. Međutim, to se tek kasnije otkrilo da se imao uh, meningoencefalitis i tijekom toga liječenja, kako je bilo krivo liječenje, ja sam pao u komu. Mm -hmm. Dakle, ali dogodila se ta koma na jednu brzinu, bila je kriva uh, injekcija, krivi lijek. I ja sam tog trenutka se nešto počelo događati. Ja sam tog trenutka znao da umirem. To je nevjerojatno mm. dakle, bilo. Dakle, za 21 godinu vi osjećate umirete, gotovi je život. Da, život je gotov. Ja sam se borio i jedan prijatelj je tu koji je bio meni u posjetu, trčao i njega se sjećam, još se njega sjećam gdje trči i zove liječnike pomozite, on umire. Pomozite, on umire. Mm -hmm. I u tog trenutka sam ja osjetio baš da smrt dolazi. i ja gdje sam... ste bili tada u U bolnici sam ležao u vinkovcima. U, krevetu, u Vinkovcima. Uh -huh. U bolnici na zaraznom odjelu. I ja sam uh, se počeo boriti protiv smrti. Odjednom sam potpuno postao svjesan da smrt dolazi. I počeo sam čak govoriti, ja ne želim da umrem, Bože, pa samo imam 21 godinu, pa i onda sam se grčio, borio, borio. Međutim, odjednom je dolazila ta slabost, nestalo je, osjetio sam u tijelu da nestaje snage, grčevi u rukama, u nogama i onda sa, više se nisam mogao boriti protiv smrti i znao sam da je smrt došla. I tog trenutka a, sam bio jako, jako žalostan što mi se to dešava tako mladom, jedino što sam htio umrijeti, htio sam umrijeti s ruku. To je interesantno. Uh -huh. I još sam u jednom dijelu vidio liječnike kako trče prema meni. Međutim, onda je odjednom nastala nekakva tama i ja sam se izdigo iznad svoga tijela i vidio sam sebe gdje ležim na krevetu. Vidio sam liječnike dolje i ništa mi nije bilo jasno. Ja ležim na krevetu i tako i onda sam odjednom počeo gledati svoj život bog mi je pokazao mm. život od rođenja od kad Da sam... dakle vi ste zna... vjerojatno jeste li ikada prije vi čitali o kliničkim smrtima ne. jer niste nikada vi prije svog doživljaja. Ne. jer ja znamo kad čitamo te, te knjige gotovo uvijek su e, slična pako pa mogu čak reći identična iskustva to da lebdimo iznad svoga tijela to znači da ste vi bili u tom trenutku duša koja se razdvojila od tijela Dakle, nisam uopće čitao nekakva duhovna štiva, osim ponekad nešto iz Biblije ili što sam čuo u crkvi. Bio sam ministrant, aktivan, mislio sam da sam dobar vjernik, kao i svi vjernici koji idu u crkvu. Međutim, odjedno sam počeo gledat kao na jednom filmu. Uh -huh. Gledao sam sve svoje grijehe, sa svoj život, od samoga rođenja do tog trenutka umiranja. Bog mi je pokazao grijehe, ali ono što sam ispovedio, ništa nije postojalo i bio sam svjestan toga. Dakle, bio sam svjestan, znao sam što sam ispovedio i vidim da toga nema. Ali mi je Bog pokazao sve grijehe koje sam zatajio, čak i misli. Dakle, pred Bogom je nemoguće sakriti misli. To, to nije dugo vremena trajalo, ali za mene je to bila jedna vječnost. Mm -hmm. Možete li se malo prisjetiti u kojem obliku jeste li vi te grijehe, naravno nećete govoriti o vrstama grijeha i to, kako ste vi te grijehe vidjeli, kažete kao u filmu, je li to bilo u znakovima, simbolima, ili ste stvarno sve od put mogli vidjeti? Vidjeli ste te grijehe, Bog vam pokazao to i to je bio za mene šok jedan, uh -huh. to je za mene bio strašan stres, uh, ja sam te grijehe vidio... Uh, to je malo teško objasniti. Uh -huh. Kao da sjednete televiziju i gledate, gledate sebe na jednoj televiziji ogromnoj, velikoj, ali u dubini sebe. Dakle, ne ono baš direktno uh -huh. ekran, uh -huh. nego u dubini sebe. I vi spoznajete da vam to, to Bog pokazuje dakle svjesni ste postaje apsolutna svjesnost postajete svjesni da zaista bog postoji postaje otvara vam se nešto što niste nikada ne čitali ni pročitali da postoji čistilište pa kao odjednom u tim trenucima otvara se tisuće duhovnih stvari o kojima nikada niste ni čitali ni razmišljali niti negdje pogledali uh -huh. i kažete da je to kratko trajalo koliko je to po prilici vremenski moglo, premda je u vječnosti, kažu, jedan tren za gospodina je kao čitava vječnost. Ta borba je trajala nekoliko minuta, ako gledate mm -hmm. ovako ovo zemaljski, ali to što se meni događalo, to je bila nekakva, mogu reći, vječnost. Zaista je to bilo nekako meni predugo. Međutim, kad sam se vratio nazad, što kažu tijelo, i kad sam otvorio oči, kad sam vidio gdje sam, da sam nazad na zemlji, tek je onda nastao šok. Uh -huh. A, to je toliko djelovalo na mene, ti trenuci, da je od tog trenutka prvo je vladao jedan strah, koji me je dugo vremena pratio, pa potražnja, pa samo istraživanje, pa problemi i hvala Bogu, pa sam imao jako dobre duhovnike. Koju mogli voditi. Dakle, kako ste vi idemo mi malo to sigurno ljude zanima ne ne, ne kao, kao nešto što je neka samoradoznalost nego prije svega kao iskustvo koje može drugima otvoriti i njihove svjetove jer ne moramo svi doživjeti da bismo povjerovali dakle vi se nakon iskustva kliničke smrti i tog vašeg gledanja vlastiti grijeha kad se odvojila vaša duša od tijela vraćate ponovno u tijelo da. I, I kome ste vi uspjeli priopćiti da se nešto vama neobično dogodilo kad, koliko je vremena bilo da ste vi to na neki način izgovorili jer, jer je li bilo straha u vama da će ljudi kazati da je, da je to klapnja? Odmah nisam to nikome mogao reći uh -huh. jer prvo to je bio strašan šok za mene, bio je strašan šok za stvari koje sam spoznao. Drugima to nisam mogao reći, uh, zato što bi me vjerojatno proglasili <laughs> luđakom ili se dogodilo nekako priviđenje ili nešto. Našli bi ljudi tisuće razlega, samo da ne povjeruju da je to vezano sa dragim Bogom. Onda mi je trebalo jedno vrijeme da se saberem, prvo da to povjerim svećeniku jednom. Uh -huh. Onda me taj svećenik krenio voditi tim uh -huh. putem. Dakle, bila je pozitivna reakcija svećenika, nije, nije rekao da čudinjate, uh -huh. nego baš je prihvatio. Ne, hvala bogu uh, to je bio jedan dobar svećenik dobar duhovnik kojem sam se povjerio međutim uh, pokušao sam razgovarati nekad s nekim drugim svećenicima pa je to bilo klimanje glavom i tako uh -huh, svašta uh -huh. i onda sam kroz to učio da neke stvari ne možete baš svakom povjeravati i da ne možete o svakakvim temama sa svakim razgovarati, pa magar to bili i svećenici uh -huh, uh -huh. ja svoje svećenice, svećenike jako volim ali uh, neki svećenici dan danas ne prihvaćaju takve slučajeve i teško im je to shvatiti. Uh -huh. i onda kasnije kada ste vi počeli s vašim duhovnikom duhovno rasti naravno kažete doživjeli ste šok taj šok nakon toga vjerojatno traži i promjenu načina života jer ako ste vi vidjeli sve grijehe svoje mladosti, dakle vama je tada tek 21 godina, što Milan Miki Stjepanović poduzima nakon tog iskustva koje je zbilja duboko i potresno? Prvo se malo izgubite, dakle, u svemu tome, ništa vam nije jasno, ali onda kad vas duhovnik pomalo vodi, onda krenete i vi sami nešto tražiti, istraživati sve to. Vidio sam da nije u redu, onda sam polako shvatio da se čovjek treba a, jako temeljito iskreno ispovjedati. Međutim, imao sam ja još jedan problem uh -huh. vremena, dakle, patio me jedan grijeh koji me bilo stid ispovediti. Iako sam to iskustvo, Doživio. Dakle, nije se tek tako lako promijenio. Uh -huh. Zaista treba vremena, treba snage da to čovjek napravi i ja sam i dalje išao redovito na mise i čak bi se znao i pričesti da li nešto je u srcu, težina nekakva bila. Uh -huh. Onda sam shvatio da a, moram priznat, jer Bog to zna. Ja to od Boga ne mogu sakriti. Mogu i od vas svećenika, mogu od svakog, od ljudi, ali od Boga ne mogu. I onda sam se odlučio uh, i, i, taj grijeh mogu priznat koji me zaista, zaista patio. I onda mi osjetio sam jedan strašan kamen da je pao sa mene, strašan teret. A onda mi je to iskustvo moje pomoglo da bi sa drugima kontaktirao sve to ispovjedi, o važnosti sve te ispovjedi da se čovjek temelji, to treba ispovijedati, Ali nije ta škola moja ispovjedi završila odmah nakon godinu, dvije, tri. Ona traje i dan danas. I nije još prestala. Da, nevjerojatno je to. Dakle, vidjeli ste da je opasno živjeti u grijesima, najizravnije. Vidjeli ste kako je Bog uh, sa tog videa života vašega uklonio grijehe koje ste ispovjedili, za koje ste se kajali. I onda opet nakon toga čovjeka koči da ispovidi taj grijeh. To samo nam govori gospodine Stjepanoviću koliko je zlo jako u nagovaranju da ostanemo u grijehu. Mora čovjek naučiti o tom zlu nešto. Dakle, kad imate duhovna iskustva morate učiti, učiti o zlu. Uh, mislim da danas nekako ljudi olako svačaju, Isus će sve riješiti, Isus će to napraviti, Isus je milosrdan, možemo mi raditi što god hoćemo. Ne, Isus hoće da mi budemo ti koji ćemo to mijenjati. Isus nije niti griješio za nas, mi smo ti. Isus nam daje spoznaje naših grijeha. Zato je temeljita ispovjed za mene danas jako, jako važna. Pa čak imam iskustava, puno razgovara oko toga i sa svećenicima. I svećenici se moraju ispovjedati. I njima je teret otišći na ispovjed. Koliko mi je svećenika puta reklo, joj, moram to ići ispovjedati, ta sramota me. Dakle, i svećenici se moraju ispovjedati kao i mi Svi smo Bogu podložni, svi smo Bogu dužni. Da. I onda nakon tog vašeg iskustva, i možemo ipak reći, promjene života i načina razmišljanja, načina odnosa prema Bogu i onome što je sveto, vi ste se čak odlučili ići putem e, svećeništva. E, zašto je to bilo tako? Ili to baš bilo zrelo duhovno zvanje ili ste vi ono rekli ja jedino mogu pripadati Bogu do kraja? Pa nije bilo zrelo duhovno zvanje, nego ja sam se u tom vremenu tražio. Dakle, i osjećao sam nekakvu potrebu da služim Bogu. I kako sam se družio u to vrijeme nakon tih iskustva i prije sa svećenicima, preselio sam se raditi u rijeku. Tu sam upoznao kapucine kod kojih sam često i boravio na misama svakodnevnim. Evo, Frastanko Dodig, domaći sin, međugorski. Da, da. da, on me nudio da idem kod Kapucina, ti bi bio dobar Franjevac i tako. Ja sam se vratio Ivankovu svom župniku, rekao da bi imao želju u i tako, pa rekao da razmislim, ne, ja želim biti svećenik, ali svećenik za bolesnike. Uh -huh. I počeli su mi ti bolesnici nekako govoriti u srcu. Ja je župnik je pristao i otišao sam u Zagreb na šalatu. Međutim, a, tamo sam kratko boravio i dogodila se opet bolest, pa sam završio u bolnici. Vratio sam se kući iz Zagreba i onda sam na župniku traže se, morao reći župniće, ja možda ipak nisam za to. Dakle, ne možete nešto glumit, možete, ali evo, to je bilo jedno moje traženje. Onda mi je jedno vrijeme došlo, ja bi išao u Afriku kod gubavaca. Dakle, kako sam se vratio iz sajmeništa, to se sve događalo u dvije, tri godine. Međutim, župnik je rekao, ja ti ne mogu pisati preporuku zbog bolesti. To je problem. Kako ćeš ti tamo? Afrika, Indija, pa to su zemlje vrućine. Nemoguće je to za tebe tamo. Ja sam bio žalostan zbog toga i bio sam malo čak i ljut na župnika, pa sam rekao, ma šta, ako ja neću sa crkvom, ja ću s nekom udrugom i tako. Mm -hmm. Međutim, kad sam na ja sam se opet razbolio. Da. Je li došla ista bolest ili nešto druga? Ne, uvijek bi se dogodile nekakve strašne vrtoglavice i uvijek su se pozivali liječnici da je to posljedica one bolesti koju sam ja proživio. Međutim, ona bi se dogodila baš kad bi ja bio tvrdoglav da ja idem tako nekim putem. Onda sam imao, kažem, evo, prekrasne duhovnike, Pater Martin, Franjevac, Konventualac, Dretvić, a, uh, Isusova s Galavuner koji je dan dana živ, neki dan smo se dopisivali, evo. Njihovi su so savjeti mi, uh, bili, moli za dar spoznanja, Bog nešto od tebe hoće, ali ne što ti hoćeš, Uh -huh. I mi uvijek imamo problem da, to i sa Bogom. <laughs> Kaže, lakše je uh, doznati što Bog hoće, nego to poslušati. Jel? Da, poslušnost je jako teška. I onda vi molite da tu duhovnu spoznaju, što trebate biti i gdje je ta priča došla? Da, molio sam, ali evo, nikako ne kako odgovora. Mi očekujemo često da Bog će to onako kao pismo nekog s neba reći, pa evo to ćeš raditi. A onda jedne prilike nenadano u selu Vođinci Krajmene 89. godine pronašao sam jednu obitelj gdje bolestan sin vodi računa o bolesnoj majci koja ima rak crijeva. Ja sam sa svojim prijateljima odlučio se ušao u tu kuću i kad sam to vidio za mene je to bio šok ali ispoznanje da ima bolesnika ovdje koliko hoćete, ne morate u Afriku ići, i onda sam se ja odlučio, dakle, možda je to moj put, možda je to uh -huh, i uh -huh. I onda je to tako krenulo. Ja. Da. Ajde, ćemo mi do te priče da, da, da činite divne stvari, takozvani hospici u obiteljima, dakle, rad sa umirućima, teško bolesnima u obiteljima. To jednostavno mora biti poziv i milost Božija, ne može to svatko. Ali, ali prije toga pitaću vas, evo, razgovarali smo o tim vašim nevjerojatnim iskustvima e, života nakon života, iskustva, dakle, kliničke smrti, povratka ponovno u tijelo, ali danas, evo, sa vašim godinama, što vi smatrate, gospodine Miki, najvažnijim idealima ili, ili željama, pravcima svoga života? Općenito, onako, kao čovjek. Što je smisao vašeg života? Pa, evo... Aha po mom iskustvu, meni je drugčije govoriti vjerojatno nego onima koji nisu doživjeli tako iskustvo. Ideal života bi ljudima trebala biti vjera, život sa Kristom kroz onaj život koji oni žive. Dakle, u svom pozivu ili kao svećenik, kao obiteljski čovjek ili evo, to bi trebao biti ideal života. Put kroz ovaj život s Kristom prema Kristu. Da. Vi ste taj put i ovih dana hranili duhovno, na početku smo emisije spominjali, tjedan posta, molitve i šutnje, blagovanje duhovnog kruha, riječi Božije i onog jehoristijskog, ali i ovog zemaljskog kruha i vode. Kakva su vaša iskustva s tog, s tog seminara? Evo, danas je taj seminar duhovni završio, tjedan dana, što ste vi... Kroz tih tjedan dana činili. Što ste zapravo sa sobom razgovarali? Što ste Bogu rekli? Prvo sam se patio. <laughs> da. A, to je, to je sigurno da, važno. Prvo sam se patio. Dakle, evo prvi dan uh, seminar je uh, predivam vodio uh, fra Ljubo Kurtović. Uh, prvi dan ste došli tu, evo, ona želja dugogodišnja da dođete na takav jedan seminar na to iskustvo. A uh, Prvi dan kad sam došao, to je kao malo krenilo funkcionirati kako treba, ali kad sam ušao u tu tišinu, nastave problem. Velik problem. Mm -hmm. Dakle, kako se ja bavim s tim ljudima, tako sam u stalno su neki pozivi, buka, stalno neki stres, trka. I sad sam odjednom upao u tišinu jednu. I to je za mene bio stres. Da. Današnji čovjek se gubi u tišini, a ne u buci. Da. Što je tragedija. I odjednom je u glavi je proviralo smis, ne možete srediti, dok se želite pred presvetim tamo pomoliti, očekujete kako će vam mobitel zvoniti, očekujete kako vas neko zove, očekujete s nekim da telefonirate i nekako nikako taj prvi dan ne možete da se posvetite, posvetite niti klanjanju, niti presvetom. Pa nije mi tako bilo teško baš ono posjeto kruhu i vodi koliko mi je bilo teško poslijed nekako od ljudi, da niste u tom društvu, u tom zajednici, a opet nekako bio sam svjestan da u tišini najlakše Boga naći. Međutim, nikako nisam mogao do tog mira doći. Drugi dan mi je još gori bio. Uh -huh. Drugi dan je već ono, pa jesam tu morao i doći, to je možda bila moja samovolja, šta je, pa nije, nema to možda ni veze s Bogom, to sam ja ovako sam sebi umislio nisam ni trebao, razmišljao sam čak, a možda bolje da se ja opustim pa idem. I onda sam shvatio, to je napas, Bog stvara nemir. Treći dan mi je nekako počelo to sve lijegat, onako. Četvrti dan, evo, iskustva, zajedno odlazak na podbradu, molitve, redovita, klanjanja, mise, prekrasno je to fraljubo ljubo vodio. Peti dan ja ne biša kući. <laughs> drugi sam htio pobjeći, a peti ne bi sa kući. <laughs> zato zato ne. je dobro da, da to pričamo. Čini ne. mi se da je, da je tako i u našim životima. Za bilo što da se vrijedno odlučujemo, bit će najprije ta teškoća, pa kriza, pa smiraj, pa zadovoljstvo. Je, evo, ja ne malo, ma niti malo ovaj, ne žalim što sam došao ovdje, što sam ovi pet predivnih dana proveo, a što sam postio, nekada sam kao mladić puno više postio. Nažalost, moram evo komentirati, u katoločkoj crkvi se taj post izgubio. Sve se on na nekakve onako figure, postimo ovako, postimo onako, ali ozbiljnog posta baš u narodu i sam to vidim živim među narodom, baš i nema. Da. Žao mi što je izostao post, evo, i sama gospa poziva u Međugorju okay. koji mogu srijedom i petkom o kruhu i vodi. Ja imam prijatelje koji postoje i odmah kažu, e, čim postim boli me glava. Mene je prva dva dana ovdje strašno glava bolila. I treći dan, ali četvrti dan, nevjerojatno puno manje, peti. Ja mislim da je to malo onako u psihi, da je to napast upravo da ne bi postili. Jer post je nešto što liječi dušu, ako pogotovo ako to radimo s srca prema Bogu, liječi dušu, ali post, kako kaže Fra Ljubo, liječi tijelo. I to je istina. Mi smo danas zatrovani hranom i svima i post je potreba. Da. Isus govori da se čak i neki zlodusi samo mogu postom istirati, da je tako Sotona jak. Onda s druge strane kad gledamo svijet gdje se nažalost u mnogim sferama zlo razmahalo, to zapravo znači da ne postimo Milane. Uh, postojimo mi. <laughs> da. Postimo li? Postimo li, A, postimo. postimo li dovoljno ako se zlo razmahalo? Da, da, ja sam mislio da, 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 da postojimo. Da, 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 da šta da uh, postojimo ali slabo postijemo. Malo uh -huh. prije sam rekao da zaista slabo postijemo i zlo se je razmahalo. Mi možemo to nekako izbjegavati i govoriti da nije. Mislim da danas uh, zlo najviše koristi medije. In da je zlo preuzelo medije. Toliko so ljudje nafilovani a, lošim informacijam, toliko se strah sije preko medija. Čim odvorite portal, bil oro, evo koronavirus, evo, kot da Boga nima, tako se događa, a mislim, da to so toni cilj posijati strah. Medvsem, jaz poznajem stotine dobri ljudi, stotine dobri babaka, ki iskreno mole, stotine mladiča, devojaka. koji zaista još nekako žive to za isusa ali nažalost poznajem i silu ljudi koji su daleko daleko se odmakli od boga da evo korizmeno vrijeme je uvijek na neki način a, poticaja kao neka reanimacija čovjekovog života koji je možda pozaspao ili umro umro premda živimo ali nažalost čini mi se da smo prigodničari e, miki dragi dakle ono korisno je sad ćemo mi neke stvari učiniti korigirati što je dobro po sebi razumije se i svaki mali poticaj i svaki mali e, dio promjene u našem životu shvaćanju je dobar ali trebalo bi biti sustavan ne prigodničar kad ljudi čine dobro čini mi se evo vi iz tog svijeta dolazite e, trebalo bi trajno činiti dobro kaže isus je prošao zemljom čineći dobro ne od no. jednog trenutka nego da je kao stil života Evo, kako na to, kako ljude više, više potaknuti da čine dobro kao, kao, stil svog života, a ne kao prigodničarstvo? Pa evo, mi u Caritasu recimo pravimo često te akcije i mi to primijetimo. Ta jaka vremena kao što je došašće, kao što je korizma, kao da se ljudi nekako žele otkupiti za nešto. I onda oni tada djeluju, donesu paketa ili mala novaca i sad oni na neki način gledaju, ja sam svoju obavezu nekako napravio. Za katolike kršćane, korizma, došaše ono mora trebati cijelu godinu. Dakle, to je intenzivnije vrijeme kad možda nešto trebamo više raditi. U korizmi trebamo više se posvetiti Bogu, trebamo više posti, trebamo više dobrih djela. Djela milosrđa, duhovnih dijela, pomagati ljudima, nekako više se volim biti solidarni, tada da više, ali mi to moramo kroz cijelu godinu. Uh, kaže karita se ljubav. Isus je ljubav, Isus je trajan. On ne radi u prigodi, on je raspoložen ljudima ne 24, nego 25 sati. Kršćani na to moraju odgovoriti svakodnevno, kroz cijelu godinu. Karita su stvari, mora biti stil života kršćanima. Da, to je to dobročinjstvo. Karita su prigodu pokazivati drugima, drugima, ljubav. Evo, baš je zanimljivo da, da vi volite jednu duhovnu pjesmu, ali mi ćemo je kasnije čuti. A ja bih htio vas pitati upravo zbog toga što vi radite sa starima, bolesnima, nemoćnima, znaju obitelji koji imaju u svojoj kući takve kako je to izazovno, teško, traži, traži dodatno istrpljenje i jednu nevjerojatnu ljubav iznutra i srca i snagu i vi to činite. I onda imamo stihove našeg velikog Tina Ujevića koji kaže kako je teško biti slab kako je teško biti sam i biti star, a biti mlad i biti slab i nemoćan i sam bez igdje ikoga i nemiran i očajan. Što bi vi rekli ovim riječima svakvima se vi susrećete? Pa malo sam pogođen ovim da. <laughs> u današnje vrijeme. Evo kad sam mi poslali između ostalog i ove stihove, Uh, ta pjesma u našem kombiju svira tri godine, koji odvozi bolnička kreveta, snimio To nije je, moguće, ja nisam to znao, a snimje, ja sam vam poslao u pjesmu. Da, tu pjesmu je snimio, ovaj presnimio nama na CD, u uh -huh. kombiju, Boris Heli i Stipi željko koji voze kombi, i ta pjesma je mene uvijek pogađala. Uh, stihovi su baš onako pogođeni i ono što mi radimo a, zaista je kroz ove stihove sve rečeno zaista su mnogi stari sami evo kaže kako je teško biti sam star mnogi ti stari ljudi su nemoćni sami a u srcu su mladi nešto bi učinili a ne mogu nemoćni su nažalost ostaju sami bez igdje ikoga i u njima onda nastane nemir i očaj. Ljudi se razočaraju pomalo u svoju djecu, u svijetu, u susjede. Kad obole, onda ostanu sami. Onda ih kao da ih niko ne treba. Za stare i bolesne nema ništa teže od samoće. Ja sam to milijun puta doživio. Kako je strašno ostaviti ljude same kad su bolesni. Ja se sjećam moje majke koja je umrla prije tri mjeseca prije smrti, stalno je govorila nemojte me ostaviti samu, nemojte me ostaviti samu. Nikada roditelje naše nismo dali u dom, nas je petorica braća i sestra. Spavali smo na podu krajnju, donijeli smo pomoćni ležaj. A, nekoliko dana prije smrti evo a, uvijek smo bili krajnje kada je mama umirala ja sam bio baš krajnje, držao je ruku gladio je po glavi i točno tog trenutka smo znali da je njezin život gotov. Ali tako Bog nekako da milosrđe valjda i nama od tih umirućih roditelja. Ona je pružala ruku, nije mogla govoriti. Ja sam je pitao, mama, šta to daješ? A ona kaže, imam još samo Božje milosrđe. Mama je puno molila. Ja sam ostao onako malo i uplašeno, onako ja kažem, kome to daješ meni? Kaže ona, ne svima vama to dajem, još samo to i mandat. I ona je pružala ruku, kao da nam to baca. U tri sata smo skupa molili krunicu božanskog milosađa i mama umrla u tri sata i deset minuta. Tog trenutka smo molili, ja sam rekao, Isuse, ne molim za smrt svoje majke, nego za život. I u tri sata i deset minuta je mama umrla. Da, po danu, da po danu. I mislim da je nama djeci nekako mirnija savjest, ali uvijek se pitate jeste ja ste možda još nešto više da. napraviti. I zato je vrlo važno potaknuti ljude da ako imaju obitelji stare, bolesne, nemoćne, teško je biti sam, teško je biti star, teško je biti ostavljen i nekako kasnije mnogima bude žao što nisu učinili taj korak žrtve i ljubavi prema svojim najmilijim, evo, da nisu tako kao vi, gladili svoju mamu i držali je za ruku dok je umirala. Pa ja mislim da kasnije mnogi ljudi imaju grižnju savjesti. To sam puno puta čuo u razgovoru s ljudima i tako. Ali evo, ljudi kažu ja sam morao dati roditelje u domitne. Ja nisam protiv domova, osobno, da. ako je zbilja nužno roditelja. A krajnje, da roditelja je, to se kaže je... krajnji, krajnji izbor. Evo, da, da, da. Ali danas to ljudi rade tako olako i meni to bude žali, meni to jako teško pada, gledaju te starce. A s druge strane imate probleme kad imate te ljude po kućama, nema i ko a nemaju financijski sredstava za dom. I to bude velik problem. Da. Evo ga, dragi slušatelji, s nama je u studiju zbilja jedan drag, neobičan gost, Milan Miki Stjepanović iz Ivankova u Slavoni kod Vinkovaca. Čuli smo, evo, iskustvo njegove te kliničke smrti koja je zbilja rekao ih bila okidač za sve ove promjene koje su se dogodile u njegovom životu. A sad ćemo mi čuti i pjevanje od grupe Omega ove pjesme Svakidašnja Jadikov kao Tina Ujevića a onda ćemo nastaviti u drugom dijelu razgovarati o stvarima koje bi se trebale ticati u istinu svakog čovjeka, a nadasve kršćanina. Pa evo dragi slušatelji budite uz nas i nakon ove duhovne skladbe. thank you obećanja blistavih, što si ich meni zavljeno. I slušatelji, čuli smo ovu divnu pjesmu koja nas propituje, preispituje i nuka da vidimo kakvi smo jedni prema drugima, osobito prema onima koji su zapušteni, nemoćni, slabi, bez igdje ikoga koga, nemirni i očajni i kojima je teško biti star, a biti mlad u duši, a ne možeš ništa sa sobom i ovdje dok smo mi slušali u pjesmu, onako uvijek nešto razgovaramo, nekad mi bude žao da ne možemo čuti ni ovo što mi razgovaramo dok idu pauze i glazbene naše izvedbe. Kazali ste da ste se nedavno rasplakali, ajde možemo to malo, kad ste čuli u pjesmu i to po stotinu, stotinu puta. Pa da, išao sam na ispore i dogodila se jedna situacija, a tako nakupilo mi se svega. I kako sam vozio kombi, išao sam kod duhovnika i ovog pjesmu sam pojačao onako i to je nešto mene tako u srcu diralo, diralo. Ja sam se u kombi rasplako, nisam se mogao ušutiti, nešto se to u srcu događalo. Kad sam došao kod duhovnika, on gleda, vidi, a oči pune suza, šta, šta je bilo? Ja kažem, ma ništa. Sve <laughs> Ali je dobro, ovo, sam u srce progovorilo. Da. Inače u studiju našem je Milan Miki Stjepanović, čovjek iz Ivankova i Karitasa u Slavoniji. Evo, taj, taj obiteljski hospici, znamo sama riječ hospici je uvijek povezana uz ono sa onima koji su teško oboljeli, koji su u terminalnom stanju bolesti, neki kažu priprema za umiranje, ali evo, svi su ljudi vrijedni do zadnjeg daha. I kako ste vi to počeli, gospodine Miki, djelovati, raditi, da ste danas došli do toga, prema zadnjim informacijama, blizu pet stotina imate kreveta koje vi raspoređujete u te, u te kuće obitelji, u tih ljudi koje, koji su možda na rubovima društva. Dakle, evo, rekao sam već, čovjek ima svoje ideje, ali uvijek zaboravi molit da čovjek prepozna šta dragi Bog želi. Onda sam tako ja kako je taj rat je Ivan koji je na protoku uh -huh. iz Vinkovaca i tu je buravilo dvije i pol tisuće ljudi, progranika, izbjeglica koje je Karita spomagao. Međutim kako je rat završavao, tako se župni Karita se gasili. A oprema koja je dolazila bolnička darovala se bolnicama. Međutim, o, ja sam nekako osjetio u srcu da krenem čuvati ta pomagala i pomagati u svojoj župi bolesnicima. Međutim, onda a, vam dođe prijatelj, jedan njegov otac bolestan u susjednoj župi, pa tamo vam je bolestan u onoj župi, pa mi je falilo pomagala, imao sam pet, pa sam je deset. Pa je onda trebalo još negdje, pa je došlo 20 pomagala. Pa smo krenili prosvjet pa je došlo 50 onda sam sam tu postao malo izbunjen šta, šta se događa ne znam, ne, ne možete to tako lako kontrolirati onda je došlo stotinu onda je krenilo sa svih strana Onda smo vidjeli koliko ljudi u kućama pate, u starim kaučima. Našao sam ljude gdje je kauč žica iz kreveta, a čovjeku se u leđa zabila. Te to ba, je ta takav jogi sa žicom. Da, ne, da, da, oni stari madraci što su bili i tako. Onda smo vidjeli da ne mogu ljude preslačiti. Kako ćete u kauču, morate okretati. To su bolesnici, pa neki su stoji nešto kila. I onda smo to krenili prositi i to se pokazalo kao jedan boži dar ljudima. Ja sam taj projekt nazvao kućni hospici jer smatram da svi takvi bolesnici trebaju do zadnjeg daha biti u svojoj kući, a kao je moguće. Dakle, ne možete reći da je smrt lijepa, ali za jednog a takvog umirućeg nema ništa ljepše nego biti u svojoj obitelji. Najlakše je bolesnika odbaciti, strpati ga ne ide u dom. Ima prekrasni domova, svaka čast, ali ima domova gdje je samo profit, gdje su to smrti. Ali ako se ta obitelj brine o tom bolesniku, onda manje trpi i obitelj manje trpi bolesnik. Počeo sam čak moliti, uplašio sam se, Isuse šta će mi toliko, pa to je već 150 bolesnika, nisam ja to htio, kao da je to moje, ja to nisam htio. A trebate prepoznati u stvari da su to Božje uh -huh. stvari, da vas Bog samo koristi kao nekakvo svoje sredstvo gdje ćete vi za Boga raditi. I ne pripada to vama, ni bolesnici nisu moji, oni su Isusovi. Puno puta volonterima kažem a, gledajte te bolesnike kao Isusove rane i kad nosite ta pomagala vi stavljate melem na Isusove rane. Isusov križni put nije gotov, on je sad korizma, ali Isusov križni put traje. On neće do šetka svijeta biti gotov. A mi smo dužni biti šimuni cirenci, Dužni smo stavljati na Isusove rane meleme. I taj evo, župni karita se nekako tako raširio i to je išlo, išlo i sada je to u, u, dakle obuhvatilo cijelu nadbiskupiju. A onda kako se to razvijalo, javljaju se problemi da izazovi kušnje meni je to pun koferne kada dođete svega toga ljudi vas optužuju napadaju onda i tu padate da da a uvijek se vraćate na isusovo djelo ali čovjek ste neke stvari teško podnosi i tako onda smo uveli svećeničke potvrde jer da. nam je bilo da, dakle vi ste htjeli koliko sam ja razumio iz jedne prezentacije koju sam gledao o vašem karitasu ivankovu htjeli ste povezati i tjelesnu pomoć i duhovnu htjeli ste u priču pod navodnicima uvući ili uključiti svećenike i kako je to išlo dakle ovako obilazeći te bolesnike i to sve a ja sam vidio da se mnogi katolici, sad govorimo o katolicima, ove ovaj hospice koriste dakle i druge religije, i muslimani, i pravoslavci, i baptisti, mi smo, karita se otvoren za sve, Isus je poslan svima, nije poslan samo katolicima. I onda smo vidjeli da se mnogi ljudi uopće ne spovjedaju, njima je najlakše uzeti bolničko pomagalo i vratiti, a ispovjed, to nije bilo važno. I onda sam ja osjetio potrebu da ja tražim da se oni moraju javiti svojim župnicima. Pa su neki župnici rekli šta će ti za to potvrda, melečasni? To je bolesnik vaše župe, taj možda ne ide u crkvu, pa trebamo ponuditi sakrament pomirenja, bolesničko pomazanje, a vi ste tu, to nije moja zadaća moja zadaća je na ovaj način skrbiti, a vi kao svećenje na svoj, pa povezano to materijalno što služi bolesniku da mu olakša patnju, a vi nek ima svoje duhovno da mu ponudite to, da ne budemo odgovorni još i za duše. Da, i uključili ste u taj projekt i branitelje Hrvatske. Pa je, evo, tu je uključeno nekoliko branitelja, jedan Slavko koji je pun gelera, <laughs> Uh, od rata da, ali okredine. još više pun ljubavi rad. Da. da, a to ću na kraju reći, svi su njih je tu 15-20 puni ljubavi Mato, jedan koji je snajper dobio u srce, moj brat koji je stradao u porovu, selu Ivica, jedan Barić i tako, uključili su se, oni su u vojnim mirovinama uh, pa se svelo da taj tas volonterski, ali radi svakodnevno čak do dvadesetnula radnih sati godišnje oni naprave besplatni dakle i oni su se uključili tu evo prepoznali su jedan rad prepoznali su sebe i osjetili su tu ljubav pomagati. i oni su bili u hrvatskoj vosi ali a, moraju pomagati pravoslavnim vjernicima evo to je ta ljubav evanđelje prelazi sve granice i oni su to prihvatili da je to tako, da je to na neki način Boži poziv i evo drže se toga, poštivaju to, jako puno se pate, to su kreveti koje trebate dizati na drugi, uh -huh. treći, kakvi nema da. lifta od 200 kila, a uvijek je smisao doći do bolesnika da se umanji ta patnja, to trpljenje gledamo Isusa koji trpi još u tim ljudima i često ti ljudi u stvari trpe ne zbog svojih grijeha često ljudi znaju znaš to on trpi zbog grijeha ja kažem da zbog naših zbog nemara da se mi a, urednije brinemo o tim umirućim oni bi manje trpili a i mi zb zbog njih manje trpi ajde idemo sada malo na ono što nas evanđelje poučava da, da uistinu ovo što vi kažete da shvatimo da je to božja volja božji put i i to što činite da nije samo nečiji hir ili ne znam nija želja da budemo na sceni prepoznati. Kako vi doživljavate onu prispodobu milosrdnom samaritancu? Evo, čini mi se to što, što vi radite, to je to. Dakle, naišli ste kraj bolesnika, reagirali, učinili što možete, a niste licemjerno komentirali tko zna što je možda i zaslužio, nije to moj posao. Kako vi doživljate tu prispodobu? Ja ni ne smijem suditi. <laughs> da, da. Mi nismo tu da sudimo. Isus nas poziva da ljubimo, a ne da mm -hmm. sudimo. I mi u našem tom djelovanju čak ne gledamo dakle, ni da li je netko ateista, da li je neko druge djerao ispovijesti. Pravilo je isto. Dakle, ako je pravoslavni svečenik, pravoslavni i pravoslavni svećenik, pravoslavni vjernik, treba a pomagalo, mora da pravoslavni svećenik potvrdu Smisao je dakle uvijek isti. Mm -hmm. Naše nije da komentiramo ljude mi o grijesima tuđi ljudi ne znamo ništa. Ne znamo ni svoje grijehe dobro, a kamo li tuđe. Isus nikoga nije napadao. Isus nikoga nije osuđivao, Isus je pozivo. Tako je pozvao i nas, zadjelujemo i radimo prema tim ljudima. Kad govorite ovdje o milosrnom samaritancu, a mene to posjeti ono kako se mi domaći, Mogu reći tako, ili katolici koji smo vječito tu prijus, Isusu smatramo sve normalno i mi se nismo dužni ni zahvaliti. Meni se dogodila jedna situacija koju ovdje mogu svjedočiti uh -huh. u Karitasu, A, to je dakle povratkom proglanika poslije rata. U našem selu je bila, bilo je nekoliko, ali bila je jedna muslimanka čiji je muž bio u hrvatskoj vojsci. I često su je na, znali katolici napada tamo. I mi bi nekako branili, ne smijete se svađati, ovo je karita srkva. Međutim, kako su se ljudi vraćali, nisu znali reći niti hvala za silne darove i silnu pomoć koju su primili u župiju Karitasu. Kad se ona vraćala kući, ona vam je došla do Caritasa i donijela jednu vrećicu u kojoj je bilo nekakva kava i kolač i sok i ona je to htjela dati u karitasu, ali je znala da se ja strogo zabranio da bilo tko smije primati darove. I ona je zamolila da to preda curama tu u karitasu i rekla je da se vraća kući. I ja sam vidio da se oči pune suza. I u srcu sam nešto osjetio da će se veliko dogoditi. ja sam rekao, dobro, dajte. I tu je bila Mira Šimić koja je i dan danas 20 i nešto godina volontira, još neke volonterke. I ja sam im tog trenutka osjetio sam potrebu iznutra i rekao sam, ako nikad niste vidjeli živo evanđelje, sad ga vidite. Žena se okrenila, došla je do Praga Karitasa, klekla, poljubila je Prag Karitasa, dakle ona ljubi Isusa, jer Karitas je ta ljubav koju Isus prenosi, neko ona djeluje kroz hranu. Ona je poljubila prag caritasa rasplakala se i onda se zahvalila i rekla je nikad je u životu nitko nije tako primao niti nahranio niti štitio onda sam ja njima rekao sjetite se kako isusu dolazi deset guba gubava, Isusi isus i sve ozdravlja ali vraća se samo jedna strana zahvalit nažalost evo tako se i nama zna događat, da mi ne prepoznajemo da mi trebamo Bogu se zahvaliti, svojoj crkvi se zahvaliti, a onda dođe neki tuđin i zahvali se i to onako koji srca i u suzama i plaćuću. I ovo kad spominjemo odnos Isusa prema bolesnicima i potrebnima, važna je ta dimenzija koja je kod Isusa karakteristična, jest da on zastaje na ljudskom slabošću, bolešću, s njima ulazi u razgovor. Evo, kako su vaše iskustva Tog, tog vašeg dijela rada, koliko ti ljudi potrebni osjećaju zahvalnost kada stanete kod njih, kada netko s njima porazgovara, kad čujemo njihovu nevolju, kad možemo odslušati njihov javuk krik boli. To je za bolesnike jako, jako važna stvar saslušati ih to je, dakle, to je za njih postane život, zbog njihove samoće. Njih nema niko, ba njih nemaju vremena saslušati ni oni u kući, jer svi nešto rade. Ja znam, mi imamo inventuru, mi ne možemo brat, pomagala, onda mi jednom godišnje zovemo telefonom sve da provjerimo da li oni koriste ta pomagala ili su ostavljena negdje u šupi, ne koriste ih. Toliko oni imaju potrebu razgovarati, reći o svojoj bolesti o svojim problemima, o svemu tome. Ili kad dođete kod njih, najvažnija je stvar slušati, ne njima govoriti. Oni imaju potrebu, to sve svoje izreći. Kao što su bolesnici imali potrebu, Isusu reći, Isuse zliječi me, bolujem od toga i tako. Isus često u evanđelju, evo, mi smo baš nekako, kažem, specifično se opredijelili za bolesnike u evanđelju, se jako puno puta spominju bolesnici i kako su liječi bolesnike na puno mjesta, stalno bolesnicima, to je ta naša patnja i od nas nitko ne želi bolovati, od nas nitko ne želi bolest, od nas nitko ne želi biti bolestan i to je najveća nekako tragedija koju čovjek može doživjeti bit bolestan i nepokretan. Uh -huh. Sigurno bi vi mogli pisati knjige ta iskustva s tim ljudima, umirućima, imali neki možda detalj što je vas posebno negdje taklo, potreslo kada ste dionici e, rekao bih zadnjih dionica nečeg života i tog prelaska u vječnost, nadamo se, uvijek u vječnost po božije milosređu. Pa evo bude ti susreta sa bolesnicima evo rekao sam mene najvi, najviše dotakla taj a, sa mojom majkom susret ali bila je bile jedna prilika kad sam a, da bi ja svoje volontere nešto svoje naše iz župe ili volontere da bih bi potakao da oni to nešto rade prvo sam ja to morao radit dakle ja uvijek govorim ako želite nekoga nešto naučiti, prvo vi to morate raditi. Jedne prilike dok sam jednu staricu prenosio a, na bolnički krevet, pošto su ostali s tom isto starci, i onda sam rekao da ja ću je prebaciti. Ona je bila svjesna i poznavali smo se. I onda je ona meni rekla, Miki, za sam ja spala na to da me ti moraš prenositi. Ja sam nju onako uzeo u naručje, pošto je izmršala lagana, pila, je ona mene zagrlila oko vrata i kad sam htio staviti na krevet, ja sam tog trenutka osjetio kao jedan Isusov zagrljaj. I zato to je bio trenutak kad sam se ja posebno predijelio baš bolesnicima pomagati. Onda sam osjetio tek kako Isus trpi u tim ljudima. Ja pomožem tim ljudima i molim za bolesnike i molim da mi Bog da snage i moj bolest trpiti sve to. Ali uvijek evo, ne želite. Tako je Isus molio, ako je moguće nekome mojđe ova časa. To, <laughs> to je... sigurno nije, nije, nije lagano i zato treba imati, mm. kažem, otvorenosti prema Bogu i milosti. Hvala Bogu da to činite. I u sve to vi ste uspjevali čak pomagati ljudima u misijskim zemljama. Pa ne ja. Da mislim, evo, ne, da. karitas, zajednica, zajednica. Dakle, i ovaj uvijek, uvijek je to zajednica. Da, i da drugi shvate, i ovo što je, vi da. pričate, pričate u ime e. desetina onih koji vam pomažu, e, evo, koji pravo, rade s vama, razumije e, se to. da A dakle, ovako, prvo, prvo vrijeme... A, Nekako smo pomagali u Zambiju. Bila je jedna misionarka, gospođa Dragica Pekić, koja je obolila i kad se vratila iz Zambije, ona bi često dolazila kod mene u karitas, pa bi tražila kakva pladna šila je haljine za muške za ženske, i onda je to stala u Zambiju. Ona je umrla i kasnije smo sreli patera Jozafata, koji je u misijama u Hrvatskoj, u Družbi Duha Svetoga. I on je iz je a tu je u podvinju kao župnik i preko njega smo pokrenuli kunstva nekakva. A onda jednoj školi u Aruši, a onda smo opet sreli patera Mesić, kako je isto družbi, ali je na župi u Aruši. I onda je tako, došli smo u taj kontakt i krenili smo u sav ovaj rad, pošto u karita svašta dolazi, bira to one stvari koje su važne za njih, školski pribor, a, naša župa plaća 28 punstava toj školi gdje su albino djeca, ima 360 džaka o kojima vodi, vodi računa sestra Meri Benedikta. Uh, talbino djeca u Tanzaniji, vjerojatno mnogi su čuli, njih smatraju tamo na neki način skoro i prokletima, sve im dijelove tijela i časna sestra njih tu skuplja, to je zaštićeno područje u toj školi. Onda smo poslali jedan kontejner, pa smo poslali drugi kontejner, evo prije dvije godine u Tanzaniju, u školskog pribora, bolesnički pomagala, jer tu je jako puno djece koji nemaju noge, koji nemaju ruke, koji nemaju i oni koriste ta pomagala. Međutim, pojavio se sada jedan problem, Mi smil, mislili misli smo opet skupljati i upravo je bio biskup prošlu srijedu nego što ćemo ovamo, skupljao je pomoć financijsku na našoj župi je taman bio, i zaruše i sad je ukazao na mene taj problem slanja kontejnera, tamo su došli isto novi zakoni, morate platiti porez na tekstil, na ovo, na ono i pitanje sada vrijednosti slanja tih kontejnera. A mi smo već nešto skupili za njih, a vjerojatno ćemo organizirati nekakvu akciju na župje, pozvati ljude da doniraju nešto za te predmete i tako i onda ćemo uputiti novčana na sredstva tamo. Biće, biće naće, kažu, um. ljubav uvijek nađe svoj put do onih koji su potrebni, u to ne treba sumnjati ni ovog puta. Ali ono što je, što je osobito još važno i što je mene onako posebno dinulo, jest i ta želja da se rađaju nova djeca. Jedno dijete više, i tu vaša zajednica, recimo tako, vaša ekipa pomaže. Jer ako ne bude rađanja neće moći sutra nitko ni pomagati. Da, Bog je dao uh, takav način života na zemlji da se trebamo rađati, morali bi se rađati, ali evo danas egoizam čovjeka zaista uništava samog čovjeka. Želimo više onako uživati, dijete usput, ako dođe, ako ne dođe, danas je kao na licitaciji, kupit ćemo ga, uvešćemo ćemo ga negdje, posvojit ćemo jedno i tako, kao da se radi o nekakvim stvarima, nažalost. I onda smo mi prije nekih pet ili šest godina, ne znam nija točno, evo da ljudi osjete nekako da je crkva uz njih, A, napravili smo na župi jedan projekt koji se zove Jedno dijete više, A, kada se djeca krste u župi onda župnik uvijek dodijeli jedan paket u tom paketu budu pelene vlažne maramice molitvenik jedno duhovno štivo uh -huh. duhovna knjiga Uh, higijena za ženu za dijete nekih dvadesetak artikala lijepo je kutija spakovana na kutiji ima slika na toj slici je isus koji grli djecu i ima isječak iz mate evanđelja i tko prima ovako jedno dijete u moje ime mene prima dakle svako dijete na župi koliko se god rodi djece i krsi dobije takav jedan Da, a, evo razumije van... se da nitko neće rađati zbog tog paketića ali mm. to je jedan, jedan jedan vanjski znak koliko je važno danas biti na strani života, baš u ovoj kulturi smrti, u vremenu sebičnosti, u vremenu kada nam je cuko, pesek ili maca važnija od djece. Da, to sam puno puta rekao. Danas zbilja mediji truju ljudske duše, ako napravite i spasite čovjeka neko će napisat nego malo štivo ako spasite deset ljudi nešto će napisat ali ako bi neko skočio i, i, i nekoj mački svezao o, zavoj na nogu to će biti da. na svim portalima na svim stranama kako je to čovjek human kako je spasio mačku ali ako spašavate i pomažete stotine ljudi a dobro to je nakon negdje usput neki katolički portal će pisat o tome ne moramo mm. mi pisati tako to je. da čudno je kamo ide ovaj svijet i ono što je zanimljivo čućemo ćemo često prozivanja kako ljudi nisu dobri kako crkva ne čini što bi mogla činiti to je ono najgluplje, najgluplja konstacija ne čini dovoljno šta to znači dovoljno nikad ništa nije dovoljno samo je bog u isu kristu bio dovoljan i konačan na zemlji i sigurno to boli ljude koji rade čine pomažu samozatajno koji nisu u, u, u dnevniku zorana Šprajca, ali isto tako čine velika djela. Pa crkvu ne treba braniti. Isusa ne treba braniti. Ne možete Boga braniti. Ali možete svjedočiti e, najbolji način je da svjedočite osobno. Dakle, druge ljude ne možete natjerati. Ne možete natjerati čovjeka na ispovjedat. Možete uzeti pištolj i reći mu mora se ispovjedat. Ne se on iskreno ispovjedat. Ljudima je najbolji primjer ako mi sami to svjedočimo, ako svećenik svjedoči, ako jedan vjernik svjedoči. Isus nije poslan svećenicima. Isus je poslan svim ljudima. Ali su svećenici jako, jako odgovorni za to poslanje, za širenje Božje riječi. Onda smo mi problem danas a, svećenicima, vjernici i nitko danas ne pritiska, u stvari nitko nije veći križ svećenicima od nas vjernika. Mi želimo sada svi da bude u našoj župi framario ne možemo prihvatiti naše župnika, framarije lijepo priča. Onda ono u onoj župi, želi da to bude neko drugi. Mi imamo problem sa prihvaćanjem naših svećenika. Sigurno da možda negdje negdje svećenik iz ima i toga, evo. Ali mi mjesto da smo skloni kleknit molit za tog svećenika, mi ćemo na nekom Facebooku napisat, nemojte njemu vjerovat, njega je razriješio papa, njemu ovaj, njemu To ćemo lako, kao vjernici, čak sami osuditi svoje svećenike. Da i postojemo zapravo uh, trube ili suradnici, onih koji su napravili te medijske spinove i laži da. o svećenicima i o crkvi. Uh, Stoji li ona krilatica, Miki, da, da, kaže, mnogi projekti žive od obećanja bogataša i od novaca siromaha. vi imate vjerojatno razna iskustva i od onih koji imaju, koji daju, i onih koji imaju, koji ne daju, i oni koji su skromni, ali imaju, evo, mali dio za one koji su još potrebni od njih. To ne kaže, mi siromašni pomažemo još siromašnije od sebe. Da, to je istina. Uh, zaista je naš karitas, dakle mi ne dobivamo novce, niti od županije, niti od države, niti tu ima nega problematika, niti od općine, ali dobivamo jednu kasicu koju ja zovem uh, uh, nova Siromaha. Dakle, oni koji dolaze u karitas nešto tražiti, ti sami siromah imaju, kasice bacaju i ljudi nam plate za gorivo što dovozimo bolnička pomagala. Ali nisu baš ni svi bogataši tako loši. Dakle, poznajem evo, različite, zaista sam sreo osobe u životu. Poznajem ljude koji su bogati i koje kad sam god nešto sam molio za neku sirotinju, rado su dali. Samo i puno puta su oni mene zvali, je li trebaš za nekoga? I zaista su bogati ljudi. Međutim, sreo sam i bogate ljude iz koje ne možete ni komarca isjediti. <laughs> Ako im molite, onda oni kažu ovako, neka radi pa će imati. Ja govorim, pa da. dobro, evo ja ću ti posla dvojicu, aj nek ti pokosi travu pa im plati. Imam ja dosta ko će mi kositi travu. Mm -hmm. Nalaze jednostavno, kao da nalaze razreda. Da, to su isprike, tisuće isprika. I s druge strane, kad gledate sve bogataše, A, problem je danas u stvari ne ljubavi, nisu spremni dijeliti to. Žele za svoj novac kupit, pa čitam tamo portale, otišla je u Afriku pa je donirala, ona ima 200 miliona, donirala je 10 tisuća eura za ovo, 10 tisuća dolara za ono, pa oni pišu o tome kao da je napravila ne znam se šta a ja se sjetim jedne bake kad smo mi radili nešto oko crkve koja ima malu mirovinu otišla u trgovinu kupila izbrala koliko nas ima odnijela to toplo piće kući ohladila ga i punoj vrćini donijela nama kod crkve ili radimo i rekla je evo ja sam to donijela ma za mene je vrijednije ona to napravila nego nekakav ne. milion dolara od tih ljudi Evo, dragi slušatelji, vidite kakvih divnih ljudi bude u našoj emisiji Agape i zato jesmo ovdje da čujete kako je naša domovina, kako je ovaj svijet ispunjen krasnim, dobrim ljudima koje trebamo pronalaziti, prepoznavati, dovoditi, o njima govoriti, a ne o šušama koje su zauzele medijsku scenu. Vi od ovog trenutka možete i pozvati naš radio, vjerojatno imate nešto reći ili upitati Milana Mikija Stjepanovića, Čuli ste njegovo nevjerojatno iskustvo o kliničke smrti s početka emisije, to dijeljenje duše i tijela i te njegove um, prigode da gleda vlastite grijehe i kad je vidio da je ono što je ispovjeđeno izbrisano, a da je pred njim bilo kao u filmu neispovjeđeno isprintano, e, onda nas to poziva da se svi trgnemo. Čekamo vaše pozive, naš broj telefona je 036 653 581, pozivni broj za Bosnu i Hercegovinu 00387. Dok čekamo vaše pozive, učućemo najavu duhovnog seminara. Naime, vi koji želite ovdje u Hercegovini ili Dalmaciji koji ste bliže Kočerina, s nedjelje tri dana imamo duhovni seminar, pa evo, bit ću s vama, pa dođite. Dakle, slušamo spot za duhovni seminar, a onda čekamo vaše telefonske pozive. Javite se, komentirajte, recite kako ste vi doživjeli ovu priču koju nam kazuje Milan Miki Stjepanović. Pozivamo vas na duhovni seminar pod nazivom Brak, obitelj, mladi i spolnost pred izazovom vremena. Seminar će se održavati od utorka 3. do četvrtka 5. ožujka u crkvi na Kočerinu s početkom u 19 sati i 30 minuta. Dragi prijatelji, i sami primjećujete kako se vrši svojevrsni društveni i državni udar na brak, obitelj, mlade i zdrav spolni život. Kako očuvati brak u skladu? Koje su uloge muškarca i žene? Kako vratiti obiteljsko zajedništvo i izliječiti obiteljske rane i sukobe? Govorit ću i o životu mladih i njihovom snalaženju u svijetu gdje se nametljivo nudi grešan spolni život. Vrijeme je kazati ovom svijetu da može biti drugačije oduprimo se danas zlu, jer sutra će biti kasno. Dođite i sudjelujte. Seminar će biti tri večeri. Početak je u utorak 3. ožujka u 19 sati i 30 minuta na Kočerinu. Voditelj duhovnog seminara je Fra Mario Knezović. Eto ga, čuli ste vi koji ste u mogućnosti, dođite, susrećemo se vidjeti i tako dalje. A sad idemo do vas, dragi slušatelji, već je netko s nama. Halo, i svi Marija. Hvala nisi Marija. Dobrodošli. Htio bih pozdraviti ovaj jako divnog gosta ovaj, Milana i htio bih ga pitati da mi ovaj, jedno iskustvo ako ima takvih iskustava kaže. Ako je e, moguće, recimo, da mi kaže tome, e, da li je imao ovaj, doživljaj od bolesnika da su mu se oni ovaj, obratili kao i, duhovnoj osobi, kao da je on svećenik, da u njemu prepoznaju Krista svećenika? I e, htio bi reći, on je bio u kontaktu sa Franjevcima i e, vjerojatno je on i trećoredac, pretpostavljam da, da, da je član je trećeg skromas... reda, da, da. Da, da, pretpoznam da je on jako skroman, da njegova supruga nema puno posla oko njegovog veša, da on jednostavno skromno izgleda i uvijek se, kad ga vidim, uvijek ga vidim tako ovaj u jednostavnoj objeći. To je isto važno istaknuti kod njega. Evo, hvala vam lijepa Evo, na pitanju. jer da ćete dobiti i odgovor. Mm -hmm. e, imate kratki odgovor ili nešto? Pa ljudi me često zamijenu sa svećenikom, ali odjeća ne čini čovjeka. Dakle, imao sam iskustva evo, u Karitasu gdje bi ljudi dolazili na razgovor i stoji svećenik kraj mene Tomislav i onda dođe baka i kaže meni velečasnija ja bi trebala s vama nešto razgovarati. A ja njoj kažem, rekao sam već sto puta da ja nisam svećenik, evo ovo ovaj je svećenik kraj mene. Uh -huh. I ona se rukuje sada sa svećenikom, pogleda u njega i onda se okrene prema meni i kaže, velečasni li ja s vama razgovarala. Da, da. <laughs> da. Evo i sada vidjet će naši slušatelji na, na, YouTube kanalu i vašu fotografiju i vaš izgled, pa će i oni kazati ma i po izgledu svećenika, ali još je važnije da, da vi djelujete e, dobro i kao svećenici i bolje možda od nas. Idemo dalje, halo. Halo, halo, tko je s nama, čujemo vas. Ja. Hvala, nisi Marija. Paljenici Marija, pa nisi Maria, Mario. Evo, čuli smo vas, Tane. Pozdravljamo vas. Drago mi je, da, Bog te da ozdravlje i živio mnogo godina. I kad se nam otvorio agape, da mi moramo slušati carci koji ne moramo ići u crku. Ja ti iđe. Ja ti slušam svaku večer, ko da iđe u crku, svaku večer, sveto oci, pa tako duha treba. svetog, duha sveti, kripio i podravlja gospod i dragu majku, kralju. Eto vas, čujemo često stane, lijepo je da, da ona kaže to što osjeća, bez obzira što ponovi ono što ona i prošli put kaže, ali to jest smisao emisije da ljudi mogu kazati svoje osjećaje. Evo dragi slušatelji, još ako imate potrebe nazvati nešto kazati, kako vi imate odnos prema starima, bolesnima, nemoćnima, gdje danas možemo učiniti više, umiruli nam članovi naše obitelji po nekada čudnim domovima, bez ljubavi, bez pažnje, sami napušteni, slobodno pozovite, broj telefona je 036 653 581. Biće netko s nama, linije su zauzete. Halo? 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 Izvolite, čujemo vas, dobrodošli. Ante je pri telefonu. Dobro, Ante, odakle zovete? Halo? nešto malo prekida. Ja sam inače iz a odakle i Miki. O, baš lijepo. Čujemo vas mi, dobro, evo, slobodno recite. Čujemo, ja i Miki čujemo. I moram se pohvaliti da mi je Miki rođak. Aha. Moj nadimak je braco, potom će me i prepoznati. Ah, iz Njemačke braco. Eto, Njemačkoj ste sada, e, jel? Nje... <laughs> jesmo, jesmo, tu smo ja i moja obitelj i nemam nikako pitanje za Mikija, ja znam sve šta on radi i samo ga želim pohvaliti da svi znaju da ga podrže i da mu pomognu i to bi bilo to. Hvala vam lijepa, to je dovoljno. I kad se vratio kući da pozdravi svoje obitelj svih nas. I ako dragi Bog da, za uskar se vidimo. A eto ga, kad ćete u Slavonju, sutra vjerojatno? Sutra, naveću u nedjelju sam ujutro. A eto ga, još i u Međugorju. Hvala ante. Pozdrav vama iz Ivankova u Njemačkoj. Halo. Halo. Izvolite, dobrodošli. Hvala, nisu se. Uvijek je naš dragi Jozo, prepoznajmo već ove koji su nam stalni, naši dragi. Izvolite Jozo. Je. Evo ovako, fra Mario, mi stvarno razgovor prekrasan, ugodan. A ja bih ispričao jedno svoje svjedočanstvo koje je na tragu e, večerašnje teme. Može, Radi se može. o ljepoti stvorenja Božih. Dogodilo mi se nedavno, sjedem u auto jednu staru nenu muslimanku koja je išla iz Bognice u jedno selo u Tomislavgradu svojoj kući i dogodi mi se čudesan e, razgovor tako lijep. I sad ću o, u par riječi reći što se dogodilo. Radi se o jednoj neni koja ima 80 godina, ima četiri kćerke koje sad žive negdje u svijetu, udale se i tako. Nena materijalno nije siromašna, ali je sama. Ja sam u njenoj priči osjetio kako je teško biti sama i ovoga, kad smo došli kod njene kuće, ja njoj kažem, pošto je ona tako zanimljiva osoba kao moja mama da je, bez obzira na, na, na različitost religije i tako. I ja njoj kažem, o proste mogu ja vas sad poljubiti kao svoju mamu. Kaže, ona može. I iziđe ona iz mog, iz mog automobila, puca mi na prozor, ja otvorim prozor, veli, ali gospodine, mogu li ja sad vas poljubit kao svoga sina? Mogu li ja, možete. I mi smo se rastali. Ja sam doživio, o tome je Miki pričao, jednostavno meni su suze navrle na oči. Znači, Bog se poslužio tim susretom, tom osobom, s tom nenom, starom, eto ti da se u čovjekovom srcu rodi nešto lijepo. Krasno, pozdravljam vas Mario, Baš... pozdravljam Ikija i neka Bog čuva. Hvala, da Oriozo nam uvijek ima lijepo obogati nam svojim prilogom <hle> našu emisiju. I to je to je divno. Evo, zato je stvarno Miki, čini mi se činiti dobro bez obzira što ste spominjali da ima i teškoća da ima i ljudi koji ne razumiju što znači činiti dobro ljudi koji misle da je to sve korist da je to neki interes da je to ne znam nija pogodovanje ne znam što već kako nam e, priče s ovih prostora i e, nekada služe isusov put nije lagan da mi malo u priči volimo reći da isus će to sve ali isusov put je težak i kaže isus prihvatite svoj križ i nosite ga. Ja. Da. Ali neću mi njega nikad sami nositi, neće nas nikad Isus ostaje on to nama ne pomoga. Da, uvijek će netko biti kao što Jozo kaže da nas poljubi. Idemo do slušatelja, halo. Halo. Dobro tko je sad s nama? Hvala, Isus Marija, ovdje je sestra Blanka Jeličić iz o, Lidna. dobro <laughs> časna sestra, slušamo Poznata vas. Moja Lijeti, pozdrav našem Mikiju. Hvala, časna. Ja sam također rodom iz Ivankova, djelujem u Livnu i zahvaljujući Karitasu iz Ivankova i našem dragom Mikiju i župniku i cijeloj župi Ivankovo, uspjevamo pomoći mnogim osobama koji su u potrebi upravo ovdje u Livnu i šire. Neka dragi Bog blagoslovi svako dobro djelo, neka blagoslovi karita, kršćanske ljubavi i dragi Miki hvala ti. hvala ti u ime svih onih koji su u velikoj potrebi a draga moja Blanka, ti si dobra duša, dobra duša eto, Blanka može Zanim. nekada i ona doći, doći ti dogovorit ćemo za dolazak evo, za Mario te poziva <laughs> dobro sestro hvala vam lijepa, lijepi pozdrav Framario i tebi, emisija je prekrasna i neka dragi Bog po nama uvijek bude prepoznatljiv i kako kaže Isus u evanđelju, neka vide vaša dobra djela i neka slave oca vašeg koji je na nebesima. Tako je, hvala, vam, hvala vam puno. Evo Bog ga. s živjeli. Živjeli svako dobro, sestro. Dakle, Jean Paul Sartre kaže, za dobro se treba boriti kao vojnik. A koji vojnik može sam dobiti rat? Nije da naravno. Nijedan. Dakle, za dobro se boriti kao vojnik, to je na neki način poruka svima, hajmo činiti dobro, hajmo zaratiti protiv zla, početi činiti dobro. Ali sa Isusom. Sa Isusom, naravno, ne možemo Be, sami. Bez, bez njega ne ide. Pa je, evo, to je upravo ta zajednica u Ivankovu koja sa Isusom uh, djeluje, radi. Uh, dakle, da ne bi bio to besmislen rad samo koji se svodi na to od danas do sutra vozi, vozit krevete. Mi imamo jedan pravilnik svaki dan obavezna molitva prije početka Karita, uh -huh. mi nismo udruga, dio crkve smo, onda smo ponedjeljak uh, posvetili i trpljenje i djela i sve za naše dobročinitelje jer bi, mi ne možemo bez njih. Dakle, da, da. mora netko nama pomagati, da bi mi drugima mogli pomagati. Ali i kad nemamo materijalnih sredstava, imamo molitvu i uvijek u duhu sa ljudima biti. Utorak smo posvetili posebno baš taj dan utorak za naše bolesnike, posebno za ove koji koriste naš kućni pospici. Uh -huh, I sva djela se prikazuje za njih. Srijedu smo opet posvetili za nas uh, volontere zato jer mi tu nekada dogodi se i i nepravda i dođu neki volonteri iz koristoljublja i to da, moramo da. reći što je bilo svašta se tu dogodi zlo je lukavo pa zna varati tako, izdrže godinu dvije ili tri pa će napustiti tako Onda i mi pogriješimo prema ljudima. Ne moramo mi to namjerno napraviti. Naravno, ali osjeti... u neznanju. U neznanju, ali ti ljudi nose tu traumu od nas da, i da. tako. Onda smo dužni za nas moliti. Četvrtak smo posebno posvetili za vas svećenike, za redovnike, Bravo. za papu. Sve što se događa, sva djela ta trpljenje u karitasu. Petak za obraćanje grešnika, Svaki dan mora imati svoj smisao. Karitas tako. mora biti i duhovan, i u onom smislu materijalnom. Prvo duhovan, pa materijalno. Dobro. Dobro. Jesmo li uglavnom sve rekli, ima li još nekih poruka, dragi Miki, za kraj? Evo, jedina poruka, ja želim pozdraviti sa a, radio Mira Međugorje, svoju obitelj, svoju suprugu, svoju djecu koji su najveći volonteri četvero Karitasa. Djece. Da. Četvero djece. koji su zbilja i protrpili jako puno zbog Karitasa, optužbi, laži, kleveta i morali su to sa sobom nositi. Mi znamo da uvijek ono gdje Bog ide, ide Sotona i želi uništiti to što Caritas radi. A posebno želim pozdraviti evo, svoje volontere koji se zaista trude, muče, rade. To ništa bez njih ne bi moglo niti djelovati, niti biti i svog župnika prečasnog stjepana krekmana i dekana a, koji je podržao poslije onog župnika je preuzeo ovu župu i zaista je podržao ovaj rad sa bolesnicima i podržava ovaj rad caritas bez župnika to ipak naravno ne razumije se da želite biti dio crkve na pravi način. Hvala vam lijepa, dragi Miki. Evo, svi vas zovu tako od Milja, Milan Miki, pa i ja u našoj emisiji. Bog vam da u strajnosti, blagoslova po vama, neka siđe blagoslov na sve stare, bolesne i nemoćne, osamljene, tužne i one koji su bilo čime uh, u srcu pogođeni. Bog vam da u strajnosti hvala vam na i pozivu i na ovom susretu. Drago mi je da sam vam bio gost. A eto ga, dragi slušatelji, nadam se da se čujemo i idućeg puta u ovom terminu naše radijske emisije Agape. Poslušajte nas i na YouTube kanalu, sve su emisije tamo, Agape RTV. Tražite nas, drugima preporučite, jer onako kad ljudi čuju glas, počet će i mijenjati svoj život i činiti dobro. I čini mi se, bez vaše suradnje, i naši dobri slušatelji su preporučili Milana za gosta. I vi, ako imate nekog koga smatrate da trebamo čuti u našoj emisiji, dojavite mi pa ćemo vidjeti je li to moguće. Programski realizator Jure Vasilj, urednik i voditelj Frama